NBA, Burger King, Adidas, Gucci, Nike, Meta, Coca-Cola, Starbucks, možemo ovako nabrajati koliko god želimo. Od top 100 svjetskih brendova, znači kad stavimo 100 najvećih svjetskih brendova, već 43 njih je ušlo u kriptovalute, u NFT, u Web3, u cijelu budućnost koja dolazi. 43 od 100. I onda imamo s jedne strane gledat sve to i gledamo što se događa, a s druge strane imamo tu neki prosječni novinari na Balkanu koji pišu ovaj, da prehrane obitelj za par stotina dolara i onda vam oni kažu u svojim člancima da je to sve jedna velika prevara. I onda s jedne strane gledate uh, što se događa zaista u svijetu i gledate svojim očima ko je sve ušao unutra, što se događa, gdje svi ti idu, gdje idu velikani, gdje idu te velike kompanije. I s druge strane vas uvjeravaju da je to sve jedna velika, velika prevara. I zato ćemo s tim eto načeti kratko, kratko ovaj video. Uh, onda ćemo se baciti malo do JP Morgana. Danas opet velike izjave iz JP Morgana. Uvijek u povijesti se pokazalo kad god su JP Morgan i slični imali izjave da su kriptovalute prevara, da je Bitcoin jedna prevara, da je to jedna velika ponzijeva šema, uh, decentralizirana ponzijeva šema i tako dalje. Svaki put su do sada bili u krivu i svaki put su to bili dobri okidači za investiranje u Bitcoin. O tome sam pričao već i na svom TikTok kanalu prije nekih pola sata. By the way, kripto teme, kanal na TikToku je prešišao uh, kanal YouTube, kripto teme i to u svega par mjeseci jači rezultat nego nekoliko godina ovdje na YouTube. Tako da ako ste na TikToku zapratite kripto teme, svakako tamo. A mi se vraćamo na to signaliziranje, pazite, signaliziranje od strane banaka da je Bitcoin jedna velika prevara, da od toga nema ništa i tako dalje i onda jako zanimljiv podatak. U samo 5 dana veliki igrači, jaki igrači, znači ljudi koji imaju puno novca, kupili su 20.000 bitcoina. Zašto bi oni kupili 20.000 bitcoina ako nam banke govore da je to jedna velika prevara? A kad smo već kod banaka, onda moramo reći, moramo reći jednostavno uh, Goldman Sachs današnje izvješće, 3200 otkaza spremaju u sektoru. Banke su ugrožene, banke su na udaru i banke se boje za sebe. Banke znaju što će im se dogoditi kad Bitcoin zavlada i banke znaju da ovih 3200 je Kamilica, mači, kašalj za ono što ih čeka i za otkaze koje će tek morat podijeliti u svom sektoru jer tek to je jedna neodrživa piramida. Međutim, nećemo se lagati i u cijeloj kripto zajednici su velike kompanije nastradale ove godine mnoge. Uh, nećemo reći da je FTX nastradao jer je to bila jedna od najvećih prevara u kriptu. Međutim, mnogi drugi su nastradali lančano kad se cijelo tržište uz, uzdrmalo. Evo i recimo sada jedna od najvećih minjažnica na svijetu. U ovom trenutku broj 2 Coinbase najavili su da će otpustiti dvadeset posto svojih djelatnika. Iako uh, mjenjačnice vjerojatno će opet krenuti s agresivnim zapošljavanjem čim krene bull run, a taj bull run nije toliko daleko koliko god vi mislili da je u zadnjoj smo godini pred Bitcoin halving svašta nas lijepo ga čeka kroz godinu, godinu i pol dana, tako da ako ste na ovom putovanju, ako ste ovdje u kripto zajednici u kripto svijetu, samo se dobro vežite i idemo dalje jako. A možemo jako dalje do Dubaja, iz Dubaja podaci o 500 kripto start Ne bi vjerovali koliko se brzo tamo sve to razvija, koliko se brzo stvari događaju. Znači od jutra do mraka kripto, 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 tisuće ljudi, tisuće biznismena iz cijelog svijeta, jednostavno svi živi sele u Dubaji. Zato jer su ljudi totalno friendly kad je u pitanju kripto, doslovno otvorili su sva svoja vrata svijetu kripto zajednici i jednostavno kripto zajednica je to osjetila i sve veći broj onih koji sele u Dubai sva svoja poslovanja i mnogo je onih kreativaca koji odlaze tamo i tek od tamo lansiraju svoje ideje, svoje projekte jer su im doslovno sva vrata otvorena. A vas ako zanimaju kriptovalute i kripto teme, nema potrebe da idete u Dubai biti će dovoljno da zapratite ovaj kanal, da stisnite jedan like i jednostavno bit ćete uvijek informirani o najnovijim informacijama iz kripto svijeta. Želim vam dobrodošlicu ako ste novi, ako ste stari također, hvala što ste ovdje. Pogledajte još videa tu na kanalu i mi se vidimo uskoro već. Bet you